Grad Rijeka i komunalna društva Vodovodi, kanalizacija i čistoća licitacijom su postali vlasnici nekretnina tvrtke Terikrotek u stečaju za 16 milijuna kuna. Nekretnine se nalaze u ulici Milutina Barača, odnosno u prostoru nekadašnjeg Torpeda. Na parceli od 18.000 četvornih metara, 12.000 četvornih metara je izgrađeno. Upravna je zgrada nekadašnjeg Torpeda u odličnom stanju, kao i veći dio pratećih zgrada. Ocjenjujemo, kao što smo bili i predložili, sad možemo reći da ocjenjujemo, da se radi o izuzetno povoljnoj kupnji. Dakle, to je golema kvadratura u dobrom stanju za 16 milijuna kuna, za koliko je ta nekretnina bila ponuđena na dražbi. Ono što bi ja rekao, da ono što je, to je 13. dražba bila, da je cijena padala sa preko 50, gotovo 60 milijuna na eto samo 16. Grad će u cijeni sudjelovati s milijun, a komunalne tvrtke po 7,5 milijuna kuna. Nakon stečaja Terikroteka očekuje se i naplata komunalne naknade u iznosu od 1,5 milijuna kuna, pa troška za gradski proračun zapravo niti neće biti, rekao je gradonačelnik Obersnel na današnjem kolegiju. Prvi stanari u ovom prostoru, nakon što grad uđe u posjed nekretnina, bit će radionice Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, koje se nalaze neposredno kraj bolnice na Sušaku. Zatim u određenom vremenskom razdoblju tamo će se seliti Porin onim svojim dijelom koji je vezan za poslovni inkubator, odnosno inkubator namijenjen za proizvodna zanimanja koja su sada u Lužinama. Dakle, taj prostor prije svega bi zahtijevao značajnu obnovu, a s druge strane on je u prostorno-planskoj dokumentaciji vrijedan kao prostor za neku buduću stambenu izgradnju. Razmatra se i preseljenje autobaze Autotroleja na lokaciju Milutina Barača, čime bi se prostor Školjića otvorio za nove stambeno-poslovne sadržaje. Zadovoljit će se i servisno-komunalne potrebe, vodovoda i čistoće. Na kolegiju su izvješća o poslovanju u 2014. podnijeli i direktori riječkih komunalnih društava. Svi su godinu završili s određenom dobiti, osim Energa. Gubitak od 8 milijuna kuna u 2014. uzrokovan je neadekvatnošću cijene toplinske energije te 18% manjom prodajom prirodnog plina uzrokovanom toplom zimom, rekao je Sanjin Kirigin. Cijene, osim naravno što je opće poznato, 1. prosinca je cijena toplinske energije povećana. Cijene plina su za gospodarstvo pale negdje za 15% i dalje bilježe pad. Ukupna imovina svih društava je 2 milijarde i 700 milijuna kuna. Ukupni prihodi nešto veći od 600 milijuna kuna, a investicije tijekom 2014. bile su više od 150 milijuna kuna. 7 riječkih komunalaca broji 1766 zaposlenih s prosječnom plaćom manjom od hrvatskog prosjeka. Grad Rijeka odazvao se apelu Hrvatskog crvenog križa za pomoć izuzetno velikom broju migranata i izbjeglica iz Sirije i drugih zemalja zahvaćenih ratovima. Na račun Hrvatskog crvenog križa bit će uplaćeno 70 000 kuna.